rulet života. Nakon prvog udaha bolnog, uvijek se začuje samo plač. Naše rođenje drugi slav, a život sprema dvosjekli mač. Nikada ne znamo sa koje strane zablude naše oštricu tupe. Sa snovima se kockamo lažno, plaćamo krvlju račune skupe. Zanese nas opojni miris ljubavi i tada vjerujemo u životna čuda. Na kraju, kad podvučemo crtu, bolje je biti samo dvorska luda. U surovom ruletu života unaprijed je određen pobjednik. Igra je tako namještena dobro, ljubav je uvijek siguran gubitnik.